očekivanjima se utrka razvija, Koščak je tamo dobro krenula, imala je malo problema s ovim prvim preponama, tamo je Šimunčić, tamo je Ramić, vidjet ćemo sada ovu završnicu, vidjet ćemo utrku ispod 60 sekundi, to mi se poprilično čini izvjesnima, vidjet ćemo samo ovu završnicu koliko ko može izdržati u posljednjih 100 metara i možemo pljeskom pozdraviti ovdje vodeće, Koščak je tu, vodeća napada sada zadnju preponu, Ramić na trećem mjestu, Šimunčić na drugom, Koščak će proći preponu, ponovno samo da vidimo, vrijeme nećemo vidjeti, vrijeme ostali smo do semafora, tako da ne znam u ovom trenutku, ne znam u ovom trenutku koliko će to iznositi, ali evo Koščak je pobjedila, možemo jednim pljeskom barem pozdraviti pobjednicu Klaru Koščak, a vremena ćemo naknadnim putem dozvati.